Danas obradovao časnom svetkovinom svetih apostola Petra i Pavla. Od njih je crkva primila početke vjere i bogoslužja. Daj da u svemu slijedi i njihov nauk. To te molimo po gospodinu našem Isusu Kristu, sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vjekova. Amen.
Čitanje djela apostolskih. U one dane uze Herod zlostavljati neke od crkve. Mačem pogubi Jakova, brata Ivanova. Kad vidje da je to drago Židovima, uhvati i Petra. Bijaku upravo dani beskvasnih kruhova. Uhiti ga, baci u tamnicu i dade da ga čuvaju 4 četverostraže vojnički. Nakan izvesti ga nakon Pashe pred narod. Petra su dakle čuvali u tamnici, a crkva se svesrdno moljaše Bogu za njega. One noći kad ga je Herod kanio privesti, spavao je Petar između dva vojnika, okovan dvojim verigama, a stražari pred vratima čuvaku stražu. Kad eto, pojavi se anđeo Gospodnji, te svjetlost obasja čeliju. Anđeo udari Petra u rebra, probudi ga i reče, ustaj brzo, i spadoše mu verige s ruku. Anđeo mu reče, opaši se i priveži obuću. On učini tako, onda će mu anđeo, zaogrni se i hajde za mnom. Petar iziđe, pođe za njim, a nije znao da je zbilja što se događa po anđelu. Činilo mu se da gleda viđenje. Prošavši prvu stražu i drugu, dođoše do željeznih vrata koja vode u grad. Ona im se sama otvore, te oni izađu. Prođu jednu ulicu, a onda anđeo odjednom odstupi od njega. Petar pak došavši k sebi reče, sad uistinu znam da je Gospodin poslao anđela svoga i izbavio me iz Herodove ruke i od svega što je očekivao židovski narod. Riječ Gospodnja. Tvojoj Gospodine pjevaću do vijeka. Od pokoljenja do pokoljenja usta će moja obznanjivati vjernost tvoju. Ti reče, zauvijek je sazdana ljubav moja. U nebu temelji vjernost svoju. Sklopih si zabranikom svojim, zaklek se Davidu sluzi svome. Tvoje potomstvo držat ću do vijeka, za sva koljena sazdat ću prijestolje tvoje. Svetom klicanju on hodi u sjaju lica tvojega, Gospodine, u tvom se imenu raduje za svakda i tvojem se pravom ponosi. Oh,
čitanje druge poslanice svetoga Pavla Apostola Timoteju. Predragi, ja se već prinosim za žrtvu Ljevanicu. Prispjelo je vrijeme moga odlaska. Dobar sam boj bio, trku završio, vjeru sačuvao. Stoga, pripravljen mi je vijenac pravednosti, kojim će mi u onaj dan uzvratiti Gospodin pravedni sudac. Ne samo meni, nego i svima koji s ljubavlju čekaju njegov pojavak. Gospodin je stajao uza me. On me krijepio da se po meni potpuno razglasi poruka, te čuju svi narodi. I izbavljen sam iz usta lavljih. Izbavit će me Gospodin od svakog zla djela i spasiti za svoje nebesko kraljevstvo. Njemu slava u vijeke vjekova. Amen. Riječ Gospodnja. Crkvu svoju i vrata paklena neće je nadvladati. Gospodin s vama. Čitanje svetog evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme dođe Isus u krajeve Cezareje Filipove i upita učenike: što govore ljudi, tko je sin čovječi? Oni rekoše, jedni da je Ivan Krstitelj, drugi da je Ilija, treći opet da je Jeremija ili koji od proroka. Kaže im: a vi što vi kažete, tko sam ja? Šimun Petar prihvati i reče: ti si Krist, pomazanik, sin Boga živoga. Na to Isus reče njemu: blago tebi, Šimune, sine Jonin, jer ti to ne objavi tijelo i krv, nego Otac moj koji je na nebesima. A ja tebi kažem, ti si Petar, stijena, i na toj stijeni sagradit ću crkvu svoju, i vrata paklena neće je nadvladati. Tebi ću dati ključeve kraljevstva nebeskoga, pa što god svežeš na zemlji, bit će svezano na nebesima, a što god odriješiš na zemlji, bit će odriješeno na nebesima. Riječ Gospodnja. U prvom dijelu obreda kandidat će biti predstavljen, a nakon toga moli se biskupa da ga zaredi za svećenika.
nakon što je kandidat izrazio svoju spremnost i nakon izraženog jamstva vjernika župne zajednice iz koje dolazi, te mišljenja odgovornih osoba o njegovoj prikladnosti za primanje svetoga reda, biskup ga izabire za red prezbiterata. Nakon toga slijedi biskupova propovijed. Neka pristupi koji ima biti ređen za prezbitera, Ante Vidović. Evo. Ante je rođen 17. rujna 1984. u Livnu, od oca Marijana i majke Janje rođen je Mamić, kršten u župi bezgrešnog začeća blažene djevice Marije u Vidošima, propisani teološki studij diplomirao i završio prošle godine u studenom mjesecu na Vrbosanskom teološkom fakultetu, za đakona zaređen u svojoj rodnoj župi 13. studenog 2011. godine. Praktikum je imao u župi pohoda blažene djevice Marije u Banjoj Luci. Prečasni oče, Sveta Majka Crkva ište da ovoga našega brata zaredite za službu prezbitera. Znadeš li da je dostojan? Jamčim da ga kršćanski puk koji je pitan i odgovorne osobe koje su izrazile svoje mišljenje smatraju dostojnim. S pomoću gospodina Boga i spasitelja našega Isusa Krista, ovoga našega brata izabiremo za red prezbiterata. Bogu hvala. Draga moja braćo u biskupskoj službi, draga moja braćo u Kristovom ministerijalnom svećeništvu, dragi đakone, dragi bogoslovi, poštovane, drage sestre redovnice, dragi roditelji i rodbino našega izabranika, dragi Boži narode ovdje u našoj katedrali i svi vi koji nas pratite preko Radio Valova, Radio Marije Bosne i Hercegovine, Radio Kupresa, Radio Livna i drugi radio postaja koji su se priključili u praćenju ovoga današnjeg velikog svečanog duplog slavlja. Kako već rečko na početku, Svete mise danas slavimo svečanim misnim bogoslužjem zajedno s cijelom katoličkom crkvom svetkovinu apostolskih prvaka Petra i Pavla. A mi u ovoj našoj katedrali Svetog Bonaventure u Banjoj Luci imamo dodatno radost dvostrukog slavlja, osim slavlja Svete mise i radosno nesvakidašnje slavlje sakramenta Svetoga reda. Jedan član naše biskupijske zajednice bit će u ovom svečanom liturgijskom slavlju promaknut u red prezbitera, bit će posvećen za pravoga svećenika Novoga Zavjeta, to je svećenika samoga velikog i vječnog svećenika Isusa Krista. Isus Krist kao gospodin, to jest kao Bog, je taj koji poziva pojedince u poseban, najtješniji, najsudbonosni odnos s njim osobno i ujedno im povjerava posebne, vrlo važne službe u svojoj crkvi. On ih opečaćuje neizbrisivim pečatom i šalje ih da služe njegovom, to jest Božijem narodu. Izričito veli, niste vi mene izabrali, nego sam ja izabrao vas i odredio vas da idete i rodite rod i da vaš rod ostane. Isusov poziv je uvijek originalan. Tako je bilo i kod apostola Petra i apostola Pavla. Tako je bilo i kod našega mladoga brata, današnjeg ređenika Ante. Prisjetimo se najprije nakratko kako je bilo kod apostola Petra, kako kod apostola Pavla. Petar, koji je to ime dobio tek kasnije od samoga Isusa, zvao se Šimun.
već je imao i obitelj, pripadao je, rekli bismo, srednjem staležu. Bio je običan ribar u gradićima Betsaidi i Kafarnaumu. I baš njega, između mnogi drugi, njegovi su građana i vršnjaka, izabire Isus i poziva ga da ostavi sve čime se do tada bavio, da kako i sve svoje, te krene za Isusom i po njegovoj želji, kako sam Isus reče, da umjesto riba od sada lovi ljude. Šimun postaje Petar, ide u Isusovu školu, pred Isusom, rekli bismo, polaže ispite, ali dademo da i propada na ispitu, zatajuje Isusa. A ona odlučno, rekli bismo, diplomira i nakon toga kao prvak zbora apostola neustrašivo svjedoči da je Bog ubijenoga Isusa uskrisio od mrtvi, kako to on spominje sam i u svojoj poslanici. Konačno svoju bezrezervnu vjernost Kristu zapečaćuje na današnji dan kao biskup Rima svojom mučeničkom krvlju, raspet na glavce na području Vatikanskog brežuljka u carskom Rimu. Na mjestu njegova mučeništva nalazi se danas najveća crkva kršćanstva, Bazilika svetoga Petra. A apostol Pavao, šta je s njim? On se najprije zvao Savao, najprije je progonio i ubijao Isusove učenike, kršćane, kako je to osobno pred narodom svjedočio, a donose nam djela apostolska. Savao je bio školovani intelektualac, teolog židovske vjere. Rodom, kako on sam veli, iz znamenitoga grada Tarza u Ciliciji, dakle izvan židovske zemlje, po svojem ocu imao je dodatni privilegij, naime bio je rimski građanin, to je zaštićen pred rimskim zakonom. I njega, u mnogo čemu, sasvim drugačijega nego što je bio Šimun, odnosno Petar, isti uskrsli Krist poziva. Obraća ga kod grada Damaska, kamo je išao da hapsi i ubija kršćane, i onda ga šalje da u novoj školi kod njega osobno sazvije, za, kako reče Isus sam za njega, izabrano sredstvo da donese moje ime i pripogane i kraljeve i sinove Izraelove i da mu pokažem koliko mu treba trpiti za moje ime. Pavao je, kako sam reče, u istinu milošću Božjom postao to što je postao. To jest nenadmašivi i neumorni apostol naroda u kojem, kako on sam tvrdi svoje poslanci Galačanima, živi Krist. I on je, unatoč bezbrojnim napora, prepreka, uspjeha i poraza, ostao svome učitelju, spasitelju Isusu Kristu, vjeran, obnašajući i obavljajući zadaću koju je od njega dobio, to jest neumorno propovijedajući radosnu vijest, predvodeći zajednice Kristovih vjernika, osnivajući mnoge zajednice kršćana, posvećujući ih i privodeći ih k vječnom spasu. Prema drevnoj predaji, za vrijeme Neronova progonstva kršćana, i on je na današnji dan, kao i apostol Petar, dao svoj život za Krista na periferiji tadašnjeg Rima. Uz cestu od Rima prema Luci Ostija mače mu je odrubljena glava. Na tom se mjestu danas nalazi veličanstvena bazilika posvećena njemu u čast. A i današnji ređenik, naš Ante Vidović, pozvan je u ovu uzvišenu službu Kristove crkvi od istoga Krista koji je pozvao i apostole Petra i Pavla i tolike druge pojedince sve do naših vremena i ovih dana. Oni među nama ovdje, ali oni koji nisu ovdje, koji znaju malo više o Antinoj prošlosti, od njegova djetinjstva u rodnom selu Dobro u Župi Vidoši kod Livna, pa kroz njegovo školovanje u Livnu, te studiranje i diplomiranje na Ekonomskom fakultetu u Sarajevu, do ostvarenja njegove uporne želje i volje da studira i završi teološki studij kao svećenički kandidat svoje rodne banjalučke biskupije, ne mogu se oteti dojmu da je i u slučaju našega mladoga brata Ante doista bio na djelu neodoljiv poziv samoga Krista. U određenom smislu bi se i u Antinom slučaju mogle primijeniti Isusove riječi upućene Saulu, odnosno Pavlu, prije njegova obraćenja, a što donosi djela apostolska: teško ti se, Savle, protiv ostana boriti. Naš ređenik Ante obdare mnogim Božjim darovima, počevši od dobrih i pobožnih roditelja i obiteljskog okruženja do intelektualnih sposobnosti i plemenitog milostavnog srca, tijekom svoga stasanja do današnjega dana, to je svećeničkog ređenja, pokazao je, prema sudu svojih crkvenih poglavara, i svoju zrelost za preuzimanje ove odgovorne i teške službe koju mu Krist, dobri pastir, povjerava baš u našoj, ratom teškog
nastradalo je mjesto i crkvi i u našem vrlo kompleksnom društvu ove zemlje. Uspješno i u rekordnom roku, završivši dva fakulteta, naš mladi suradnik Ante je dobro naučio i danas vrlo aktualnu istinu koju je još prije 50 godina naznačio veliki drugi Vatikanski sabor u svome znamenitom dokumentu o enciklici o crkvi u suvremenom svijetu. Tamo između ostalog nalazimo i ove vrlo važne i smjerodavne riječi. Današnje čovječanstvo proživljava novo razdoblje svoje povijesti u kojem se duboke i brze promjene postepeno proširuju na cijeli svijet. Kao što se to događa u svakoj krizi rasta, taj preobražaj donosi sa sobom i nemale poteškoće. Nikada čovječanstvo nije raspolagalo tolikim bogatstvima, mogućnostima i ekonomskom moći, pa ipak još ogromni dio pučanstva u svijetu trpi glad i oskudicu. Još traju oštri politički, društveni, ekonomski, rasni i ideološki razdori, a stalno prijeti opasnost posvemašnjeg sve razvornog rata. U tako završenoj situaciji, mnogi naši suvremenici nisu u stanju pravo raspoznati vječne vrijednosti, niti su ih sposobni valjano uskladiti s novim. Otuda ih spopada nemir i oni se trzaju između nade i tjeskobe kad se pitaju o sadašnjem toku događaja. Taj tok ljude izaziva što više sili da traže odgovor, tako nam govori Sabor. I gdje taj odgovor će naći ljudi današnjice? Gdje će moći naći ako ne kod Kristovih učenika? Imamo se pravo pitati. Njima je povjerena Božja objavljena istina. Istina i o Bogu i o čovjeku i o čovječanstvu. Članovi crkve, Božjeg izabranoga naroda, Novoga Zavjeta, imaju pravo i dužnost biti svojim suvremenicima istinsko svjetlo i primjer ispravnog načina življenja i zajedničkog djelovanja. Zajedničkog djelovanja. Boži se naime narod prvotno ujedinjuje riječju Boga živoga, koja se doista s pravom može tražiti od njegovih duhovnih predvodnika, to jest od svećenika i iz svećeničkih usta. Budući da se nitko ne može spasiti ako prije ne uzvjeruje, kako tvrdi sam Krist, a donosi evanđelist Marko, zato je prvenstveni zadatak svakoga zaređenog svećenika kao biskupovoga suradnika da svima navješta Božje evanđelje. Svima navješta Božje evanđelje. Svećenik mora uvijek naučavati ne svoju mudrost, neku svoju filozofiju, rekli bismo, nego mora navještati Božju riječ i sve ljude uporno, kako kaže sveti Pavao, bilo da im je zgodno ili bilo nezgodno, u svojoj strpljivosti opominjati u svakoj vrsti poruke, pozivati na obraćenje i svetost. Glavna, dakle, i nezaobilazna zadaća svakog zaređenog svećenika, pa tako danas i našeg ređenika Ante, kako to ističu i dokumenti Drugog Vatikanskog sabora, jest propovijedati evanđelje, posvećivati vjernike, to jest ispravno predvoditi, pasti Boži narod, te zajedno s Božim narodom slaviti bogoslužje crkve, osobito eukaristijsku žrtvu. Uvijek je u crkvi bio ideal i jedino ispravno i potpuno ostvarivanje Kristovog naloga ako svećenik najprije i sam živi ono što propovijeda drugima. To je za svojim životom svjedoči istinitost Kristova evanđelja. Bilo je vremena u dugoj povijesti crkve kada je crkva pojedinom svećeniku pomagala i mogla pomoći ako njemu osobno i nije uvijek uspijevalo da ostvaruje ideal svoga svećeništa. Danas, a sutra sigurno još više, svećenik je prisiljen, da se tako izrazim, i bit će prisiljavan da se osobno trajno trudi živjeti uistinu kao drugi Krist, ako želi da ga zajednica Kristovih vjernika, ali drugi ljudi doživljavaju kao autentičnog i radostojnog Kristova suradnika i poslanika. Zato i ja tebi, dragi mladi brate Anto, dozivljem u pamet ono što isto crkva u obredu svećeničkog ređenja govori svakom ređeniku. A to je, razmatraj Boži zakon svakodnevno. Nastoj vjerovati što si u Božoj objavljenoj istini, u svetopisamskim knjigama pročitao. I druge učiti što si osobno uzvjerovao i sam vršiti ono što budeš naučavao. A s obzirom na posvetiteljsku službu koju danas u crkvi preuzimaš, i ako već dobro znadeš što ćeš trebati činiti,
trudi se i dalje da što bolje poznaš ono što činiš. Ne samo obred, nego poglavito sadržaj svetih tajstava, kako bi svoj osobni svećenički život mogao usklađivati s onim što vršiš u zajednici Kristovih vjernika. Nikada ne smeti s uma da si samo čovjek uzet između ljudi i postavljen za braću ljude radi onoga što se odnosi na Božje spasiteljsko djelo. Također ti stavljam na srce ono što od danas Krist, odnosno njegova crkva, od tebe traži. A to je, vrši ovu uzvišenu spasiteljsku službu Krista, božanske glave, njegove crkve i dobrog pastira ljudskog roda prema svome stupnju u Kristovoj crkvi. Sjedinjen sa svojim biskupom i njemu podložan, nastoj vjernike Kristove gdje god budeš djelovao, ujedinjavati u jednu obitelj, da i tako pod Kristu u Duhu Svetome možeš privoditi Bogu Otcu. Imaj uvijek na pameti riječi samoga Krista, dobrog pastira, da se trebaš i ti ugledati u Sina čovječega koji nije došao da mu služe, nego da on služi i da dadne svoj život za otkup i kao otkup mjesto svih. Budeš li, dragi Ante, na sve ovo doista spreman svaki svoj budući dan svećeničkog života, budi siguran da će Bog, koji te je i pozvao u svoju službu i započeo s tobom ovo dobro djelo, to dobro djelo i dovršiti na slavu svoga imena, na učvršćenje i proširenje svoga kraljevstva i na spasenje duše, tvoje i mnogi drugi duša oko tebe. Na ovaj isti dan svetkovinu apostola Petra i Pavla i prošlih godina su bila česta svećenička ređenja i u našoj biskupiji. Jedan broj i nas ovdje nazočnih članova presbiterija naše mjesne crkve Banjolučke biskupije također je primio na današnji dan sveti red svećeništa. Ja ću nabrojati samo neke. Rekli bismo neke skoro okrugle godišnjice. Tako prije 25 godina tu izvanrednu milost Božju su imala naša zaslužna braća Monsignor Ivica Božinović, velečasni Zvonimir Matijević i otac trapist Zvonko Topić, te naš mladi istinski mučenik, mučenik Svete Nedelje i Svete Euharistije, mladi župnik u Ravskoj ubijeni u početku rata, Ivan Grgić, pokoj vječni darovao mu Gospodin. A prije 35 godina je to imao po milost prelat dr. Miljenko Aničić, a prije 40 godina naš četvorica monsignor dr. Anto Orlovac, velečasni Pero Čolić, velečasni Blagomir Blagoš Pruha, koji je od rata na službu Zagrebačkoj pa Sisačkoj biskupiji i baš biskup Franjo. Želim glasno izreći nekoliko misli, u prvom redu nama koji da ovaj danas, današnji dan na svetkovinu apostolske prvaka ima do svoj milost svećeničkog ređenja, a onda i svima vama drugoj vrlo cijenjenoj i dragoj mi braći u svećeničkoj službi. A šta to bi želio reći? Kad smo primili sakramena svetoga reda, svećeničkog reda, od blagopokojnog biskupa naše mjesne crkve, monsignora Alfreda Pihlera, odnosno od kojeg drugog biskupa crkve, već gdje smo bili ređeni, bili smo mladi, otprilike kao naš današnji ređenik Ante, tu tako nekako, tako. Nismo mogli predvidjeti što će se sve događati u našem svećeničkom životu i radu. Mogli smo samo vjerovati i nadati se da nas sam Bog u Isusu Kristu poziva u ovu svetu službu, da Bog sam to hoće i da će nam On za tu službu dati svoju milost, svoju pomoć. Odazvali smo se i dali se zarediti u Kristovoj crkvi naše banjolučke biskupije. Nismo mogli tada ni slutiti, a kamoli pravo znati kakvi će se dramatični politički pa i društveni događaj izredati u ovih zadnjih 40, 35 ili 25 godina u našem gradu, u našoj biskupiji, u našem narodu i zemlji. Nismo znali pravo ni što sve mi u sebi nosimo i kakvi smo. Doduše, mogli smo ovo zadnje nekako i naslućivati pa i izraziti drugima oko sebe, osobito onima koji su se za nas brinuli i pomagali nam na putu prema svećeništvu. Naslućivali smo koliko smo poznavali sami sebe i svoj karakter, svoju ljubav i vjeru prema Kristu, da smo slabi, da smo maleni, da smo skromni mogućnosti, da nismo pravo dorasli svim zadaćama i obavezama koje smo na sebe preuzimali svećeničkim ređenjem.
Nismo mogli ni puno toga znati tada kakve će se sve krvave drame nesretnog rata oko nas događati i nas pogađati. Nismo do duše zanemarivali svoje obaveze i zadaće koje smo preuzeli na ređenju da budemo u službi braći ljudima i u vremenima nemira i beznađa, progona i bezakonja, odnosno ubijanja. Ali mi nismo ni mogli poznavati ljude, naše suvremenike kojima smo bili poslani kao Kristovi svećenici. Nismo znali ono što nas je čekalo. Pa ipak, nismo bili krenuli za Isusom i nismo odustajali, jer smo bili svjesni da nas je sam Bog pozvao i opečatio, opunomoćio i poslao ljudima koje je stvorio na svoju sliku i koje je svojom krvlju otkupio. Danas, na godišnjice našega svećeničkog ređenja, imajući pred očima barem u grubo i površno sve protekle godine našeg svećeničkog života i svećeničkog služenja, možemo, draga braća svećenici, a vjerujem i da hoćemo, svjesno reći sljedeće. Zahvalni smo najprije samome Kristu, našem spasitelju, vođi i učitelju, velikom svećeniku i dobrom pastiru na njegovom vodstvu i pomoći. Zahvalni smo njegovoj crkvi. Zahvalni smo i svim ljudima kojima smo u ovih 40, 35 ili 25 godina nešto značili, to jest koje su nama pomagali, ili kojima smo mi barem malo pomogli u njihovim tjeskobama, duhovnim i telesnim potrebama i nevoljama životnim. Zahvalni smo i onim ljudima koji su kod nas tražili Božju milost i utjehu i koje nismo razočarali. Nismo se pokajali što smo se odazvali Kristovu pozivu da budemo dionici njegove velikosvećeničke službe. Da su Boži milosni darovi, kako veli apostol Pavao, sigurni i postojani, takve smo ih i mi osjetili i doživjeli, osobito u izuzetno dramatičnim ratnim godinama. Zato na ovaj sveti spomendan našega svećeničkog ređenja, na kojem nam je utisnut neizbrisivi biljeg svećeništva, ti si svećenik do vijeka, prihvaćamo ponovno svjesno, slobodno, vjernički, s ljubavlju i zahvalnošću Božju, to jest Kristovu, prema nama isprženu ruku i ponavljamo: evo me, evo nas, Gospodine. Mi ponavljamo pred Tobom, Gospodine, pred ovim Tvojim okupljenim narodom našu duboku predanost. U Tebe se, Gospodine, pouzdajemo. Ti koji si i na nama započeo dobro djelo, svojom milošću i ljubavlju ćeš sigurno i dovršiti. Daj nam i u buduće svoga svetoga duha, kako bismo uvijek prepoznali što je Tvoja sveta volja i onda je spremno i izvršeno. Dragi Kristovi vjernici, vama svima od srca zahvaljujem za vašu ljubav prema Kristu i njegovim svećenicima u njegovoj crkvi, osobito u našoj biskupiji i domovini. Hvala vam za vaše molitve i žrtve za naše svećenike, kao i za sve one koje Bog poziva u svećeničku službu, posebno za naše bogoslove i seminištarce. I danas vidi Isusova izvršna želja, pa i zapovjed svima nama, njegovim učenicima: žetva je velika, poslanika malo, zato molite Gospodara žetve da pošalje poslanika u žetvu svoju. Molite i da će vam se, veli Isus. On nam je to obećao, mi vjerujemo njegovom obećanju i zato molimo: Gospodine Isuse Kriste, molimo te zajedno s tvojom presvetom majkom Marijom, koja je bila s tobom u času tvoga spasiteljskog žrtvovanja na križu. Molimo te, uzdajući se i u njezin zagovor kod tebe, da mnogi od nas, današnjih tvojih učenika, smognu od važnosti i poniznosti, vjernosti i ljubavi, te odgovore na tvoj poziv svojim velikodušnim, bezrezervnim: da, evo me, kao što je uradila i ona kada je bila pozvana da sudjeluje u tvome otkupiteljskome dijelu. Ako te molimo, tebe koji živiš i vladaš kao spasitelj svijeta i sudac živi i mrtvi, sada i u sve vijeke vjekova. Sada će kandidat pred biskupom i pred vama sabranom zajednicom izraziti nakanu da prihvaća tu službu. Zatim će svoje sklopljene ruke staviti među biskupove i obećati poštovanje i poslušnost banjalučkom biskupu.
Predragi sine, prije nego stupiš u red prezbiterata, treba da pred narodom ovim izraziš nakanu da prihvaćaš tu službu. Hoćeš li cijeloga života vršiti službu svećeništva u stupnju prezbitera kao pouzdan suradnik biskupskog reda u pastirskoj brizi za Gospodnje stado pod vodstvom Duha Svetoga? Hoćeš li dostojno i mudro obavljati službu riječi u propovjedanju evanđelja i izlaganju katoličke vjere? Hoćeš li pobožno i vjerno slaviti Kristova otajstva prema predaji crkve, osobito u euharistijskoj žrtvi i sakramentu pomirenja, na hvalu Božju i posvećenje kršćanskoga naroda? Hoćeš li zajedno s nama zazivati božansko milostrđe na zapovjedeni ti narod, ustrajno vršeći zapovjed molitve? Hoćeš li se danomice sve tješnje povezivati s Kristom, vrhovnim svećenikom, koji je sebe kao čistu žrtvu primio za nas, Ocu, te se s njime i ti posvećivati Bogu za spasenje ljudi? Obećavaš li meni i mojim nasljednicima poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji u tebi započe dobro djelo, neka ga i dovrši. Sabrane zajednice u litanijama svih svetih koje sada slijede, pripravni dio ređenja svećenika doživljava svoj vrhunac. Biskup će kleknuti, ređenik se prostre na tlo, a mi ostali stojimo. Pomolimo se, predragi, da Bog svemogući Otac umnoži svoje darove u ovom svojemu sluzi, kojega je izabrao za službu prezbitera. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Hriste, smiluj se. Hriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Sveta Mario, Majko Božja, molim nas. Sveti Mihovile, molim nas. Sveti Božji anđeli, molim nas. Sveti Ivane Krstitelju, Sveti Josipe, molim za nas. Sveti Petre i Pavle, molim za nas. Sveti Andrija, molim za nas. Sveti Ivane, Mario Magdaleno, Sveti Stjepane, Sveti Ignacije Antiohijski, Sveti Lovro, Sveta Perpetuo i Felicito, Sveta Janjo, Sveti Gertude, Sveti Rokupine,
Tebe molimo, usliši nas.
Hriste, usliši nas. Usliši nas, molimo, Gospodine Bože naš, izli blagoslov Duha Svetoga i silu svećeničke milosti na ovoga svoga slugu. Neprestano prati obiljem svoga dara, onoga koga predstavljamo pogledu Tvoje dobrote, da ga posvetiš po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Bitni dio ređenja svećenika obuhvaća polaganje biskupovih ruku na glavu ređeniku i nakon toga moljenje posvetne molitve. Poslije biskupa i nazočni svećenici obučeni u liturgijsko ruho polažu ruke na glavu ređenika. Pritom ni biskup ni svećenici ništa ne izgovaraju. Budi nam na pomoći, Gospodine Oče Sveti, svemogući vječni Bože, začetniče ljudskoga dostojanstva i djelitelju svih milosti, izvore rasta i svakoga napretka. Da bi stvorio svećenički narod, ti silom Duha Svetoga podižeš služitelje Krista, Sina svoga, u različitim redovima. Već u Starome Savezu razvile su se službe ustanovljene za sveta otajstva. Na čelo narodu postavio si Mojsija i Arona. Na njime vladaju i da ga posvećuju. A druge si muževe odabrao da im pomažu, da imadnu udjela u njihovoj službi. Ti si prenio Mojsijev duh 70-orici muževa punih mudrosti, da bi on sam uz njihovu pomoć lakše upravljao tvojim narodom u pustinji. Aronovim si sinovima predao izobilje očeve punine da bude doista svećenika po zakonu, da bi u šatoru prinosili žrtve koje su bile sjena budućih dobara. A u posljednja pak vremena, Oče Sveti, poslao si u svijet svoga Sina Isusa za glasnika i svećenika naše vjere.
On je tebi, po Duhu Svetome, primio samoga sebe neokaljana i učinio svoje apostole, posvećene u istini, dionicima svoga poslanja. Ima si pridružio pomoćnike da njegovo djelo spasenja navještaju i vrše po cijelome svijetu. Zato te molimo, Gospodine, udijeli ovog pomoćnika sada i našoj slabosti, jer nam je potreban za vršenje apostolskog svećeništva. Daj, molimo te, svemogući Bože, ovom svome sluzi dostojanstvo prezbiterata. Obnovi u njegovu srcu duha svetosti. Neka vjerno vrši tu službu drugoga stupnja koju od tebe Bože prima, te primjerom svoga života bude poticajem čudoredna ponašanja. Bio valjan suradnik našega reda, da njegovim propovjedanjem riječi Evanđelja, milošću Duha Svetoga, urode plodom u srcima ljudi i dopru do na kraj zemlje. Bio s nama vjeran djelitelj tvojih otajstava, da se tvoj narod obnovi krstom preporođenja, krijepi s tvoga oltara, da griješnici zadobiju milost pomirenja, a bolesnici utjehu. Neka, Gospodine, s nama bude sjedinjen, da bi za narod njemu povjeren i za cijeli svijet milosrđe tvoje molio. Neka tako svi narodi u Kristu sabrani postanu jednim tvojim narodom i potpunoma se otvore u tvome kraljevstvu i ostvare u tvome kraljevstvu. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog po sve vijeke vjekova. Amen. Novozaređeni svećenik oblači službenu odjeću, stolu i misnicu. Štola je znak svećeničkog dostojanstva i vlasti, misnica prekriva ostalu odjeću, a njezino je simboličko značenje hršćanska ljubav i zaštita. Isto tako izvana se pokazuje njegova služba koju oca ima vršiti u liturgiji. Nakon toga pristup novozaređenom svećeniku koji kleči pomazuje dlanove uljem svete krizme. Mazanje je znak slanja Duha Svetoga. Mazanjem ruku, naime, označuje se posebno dioništvo svećenika Kristovu svećenstvu. Gospodin Isus Krist, kojega je Otac pomazao Duhom Svetim i snagom, čuvao te da posvećuješ kršćanski puk i Bogu prinosiš žrtvu.
žezlo tvoje moći protegnut će Gospodin sa Siona, vladaj posred svojih neprijatelja. Svećenik po redu, izvjede kovu. Vjernici su prinijeli čestičnjak s hostijama i kalež s vinom i vodom, koje biskup predaje ređeniku. U tom predavanju čestičnjaka i kaleža dolazi do punog izražavanja motivu svećeničke službe. Na svoj život su obličio tajstvo križa Gospodnjega. Predavanjem pak kruha i vina u njegove ruke pokazuje se da mu je zadaća presjedati slavljenju Euharistije i nasljedovati raspetoga Krista. Primi darove svetoga naroda koji se imaju prinijeti Bogu. Budi svjestan onoga što ćeš činiti i provodi u djelo ono što ćeš obavljati. I život svoj suobličuj o tajstvu križa Gospodnjega. Mir tebi. Izduhom poluk. Sada će biskup s zaređenim svećenikom izmijeniti poljubac mira, a pritome kaže mir tebi. To isto učinit će nazočni svećenici obučeni u liturgijsko ruho. Biskup cjelovom na neki način opečaćuje prijam svojeg novog suradnika u njegovu službu. Svećenici cjelovom pozdravljaju zaređenog za zajedničku službu u svome redu. U euharistijskoj službi novozaređeni svećenik prvi put vrši svoju službu koncelebrirajući s biskupom i drugim članovima prezbiterija. Novozaređenom se svećeniku daje prvo mjesto. Sada svi zajedno ispovjedimo svoju vjeru u trojedinoga i među nama nazočnoga Boga, moleći apostolsko vjerovanje. Vjerujem u Boga Otca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Hrista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije, djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao na pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desno Boga Otca svemogućega, odonud će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu Crkvu katoličku,
očinstvo sveti, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Otcu svemogućemu. Gospodine, prinosimo ti ove darove da ih posvetiš. Daj da ih prati molitva svetih apostola, da ti u ovoj žrtvi odano služimo. To te molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Jesus, Lord, glory.
Gospodinu Bogu našemu. Istinu je dostojno i pravedno pravo i spasonosno, da valjda i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti oče sve mogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. Danas jednim blagdanom slavimo apostole Petra i Pavla. Petar je prvi u ispovjedanju vjere, a Pavao u tumačenju njenih dubina. Petar je od vjernih židova osnovao prvu crkvu, a Pavao objavio tvoje ime poganima i postao učitelj naroda. Tako su svaki na svoj način okupili jednu Kristovu crkvu, bratski osvojili mučenički vjerac i zajedničko stovanje vjernika tvojih. Zato te sa svima svetima i anđelima hvalimo, pjevajući bez prestanka. Istinu, svet si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraš uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Vjere. Svoj ljubav.
Slaveći, dakle, spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja. I zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike, tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta. Usavrši je u ljubavi zajedno s Papom našim Benediktom, biskupom našim Franjom, njegovim pomoćnim biskupom Markom, sa mnom svojim nevrijednim slugom. I spomeni se i ovoga sluge svoga, kojega si danas promaknuo u prezbitera crkve i sveukupnoga klera. Spomeni se i naše braće i sestara, koji usnuše u nadi uskrsnuća, i svi koji preminuše u Tvom smilovanju. Privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se i svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženo Bogorodicom Djevicom Marijom, s blažnim apostolima Petrom i Pavlom i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu, iz Kristovi u Kristu, Tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu tako i na zemlji. Hrup naš svakdanji daj nam danas i odpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jedno je Kristo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas da s vama. Prošite mir jedni drugima.
jaganjca Božjega. Evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na godbu jaganjčevu. Gospodine, ti sam da ostajam, da ti ješ od kroz moj, nego sam da ti ješ i od treće duše.
svim riječima svojim i svetu svim svojim dijelima. Gospodin podupire sve koji po srću i pognute on uspravlja. Molimo se. Gospodine, okrijepio si nas svetim tajstvom, daj svojoj crkvi da bude postojana u lomljenju kruha i u nauci apostola, te tvojom ljubavlju postanemo jedno srce i jedna duša. To te molimo po Kristu, Gospodinu našem. Doista je velik Gospodin u dijelima svojim i velika nam dijela i danas učini dobri Bog, kako da se ne radujemo, kako da mu ne zahvaljujemo na kraju ovog svetovnog slavlja, slavlja svetkovine svetih apostolskih prvaka Petra i Pavla i slavlja sakramenta svetoga reda. Pozivam vas sve nazočne ovdje da zapjevamo pjesmu zahvalnicu, da Bogu zahvalimo za novoga radnika u njegovom vinogradu kojega je opečatio neizbrisivim biljegom svećeništva našega mladoga mladomisnika Antu, da zahvalimo i za dar svećeništva i braći svećenicima ovdje nazočnima i biskupima i nenazočnima kojih je još veći broj i u našoj biskupiji i u cijeloj našoj domovini. Pjevajmo tebe, Boga, hvalimo. Yeah.
blagoslivljajmo Otca i Sina sa Svetim Duhom. Hvalimo i uzvisujmo ga u vijeke. Blagoslovljen si, Gospodine, na svodu nebeskom. I dostojan hvale i slavan i uzvisivan do vijeka. Gospodine, usliši molitvu moju. I vapaj mojih tebi da dođe. Gospodin s vama. Isu odpali. Pomolimo se. Bože, čijemu milosrđu nema mjere i čije dobrote je beskrajno blago, premilostivom u veličanstvu Tvomu zahvaljujemo na udjeljenim darovima našem bratu, novoređeniku Anti i drugoj našoj braći svećenicima i molimo i u buduće Tvoju blagost. Ne ostavi oni kojima na njihove molbe daje što prose, već i sve pripravi na buduću nagradu. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Anđeo Gospodina vijestio Mariji. Dao Mariju milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plodu tobe tvoje, Isus. Službenice Gospodnje. Bravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Riječ je tijelom postala. Bravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Moli za nas, sveta Bogorodice. Pomolimo se, milost svoju molimo te, Gospodine, ulio u duše naše, da mi koji smo po anđelovom navješćenju spoznali utjelovljenje Krista, Sina Tvoga, pomozi njegovoj križ, smuća, i da mi budemo po istom Kristu, Gospodine naše. Slavo Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bi jaš na početku, kako je sada i vazak, i u vijeke vijekova. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaš na početku, kako je sada i vazak, i u vijeke vijekova. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaš na početku, kako je sada i vazak, i u vijeke vijekova. Da se dostojiš svoju svijetu crku ravnati i udržati. Da se dostojiš i nas same u svojoj svetoj službi i svetoj vjeri podkrijepiti i uzdržati. Da sve dobročinitelje naše vječnim dobrima nagradiš. Našoj preminuloj braći i sestrama pokoj vječni daruj, Gospodine. Počivali miru Božije. A sada će mladi banjalučkog dekanata, s kojima se naš mladomisnik kao đakon družio na vjeronaučnim susretima, prošle godine uručiti svoj dar, svećeničku kolar košulju i škropilo kojim će mladomisnik blagoslivljati Božji puk i nabožne predmete, a pokojnike ispraćati na vječno počivalište. Pri kraju ovoga o mnogo čemu jedinstvenoga nesvakidašnjega slavlja svetoga ređenja, prezbiternoskoga ređenja i slavlja svetkovine sveti apostolskih prvaka Petra i Pavla, želim vam svima, dragi Kristovi vjernici, na čelu sa našim biskupima ovdje nazočnim svećenicima, iskreno zahvaliti za vašu nazočnost, za vaše molitve, ne samo danas, nego toliko puta. Za
svećenička i redovnička zvanja u našoj biskupiji, našem narodu, našoj domovini. Vaše molitve su evo uslišavane i bit će uslišane. Ja vas molim da i dalje nastavite kao što je to molila i majka i otac našega nadomisnika, kojima iskreno zahvaljujem i čestitam za njihovu vjerničku, vjernički primjer svojoj djeci, ne na zadnjem mjestu i sinu svećeniku Anti. Čestitam cijelom rodu Vidovića iz lijepoga sela lijepim imenom, a tako se ljudi su dobri tamo, selo se zove Dobro i dobri su ljudi. I dao Bog da iz Dobroga dođe još dobri svećenika i redovnika, a zašto ne redovnica, vidim da ovdje ima i ženskih i muških, dobričaka, tako, dobrinjanka, kako se zovete vi kad se vam se kaže? Dobranaca, ajde ovdje što ste lijepi. Neka Bog blagoslovi buduća svećenička redovnička zvanja. Čestitam svoj braći svećenicima i koji imaju okrugle i neokrugle jubileje današnjega svoga svećeničkog naređenja. Molim braću svećenike da, kako je danas jedinstveni dan za našega nadomisnika Antu, da kratko stanemo pred oltarom za jedan zajednički snimak. Nećemo ga više moći ponavljati jer to je jedini danas dan njegovog svećeničkog ređenja, da mu ostane za uspomenu dok bude živio. A sada će najprije nadomisnik podijeliti prvi puta svoj nadomisnički blagoslov, nakon čega ću ukazvati Božji blagoslov danas sa braćom biskupima, kako to predviđa evo također i današnji obrednik svjetoga svećeničkog ređenja. Gospodin s vama. Polaganjem mojih mladomisničkih ruku i zagovorom blažne djevice Marije, svetih apostola Petra i Pavla, svakim blagoslovom nebeskim i zemaljskim, blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Gospodin s vama. Naklonite se na blagoslov. Bog tvorac i ravnatelj crkve neka te trajno štiti svojom milošću da vjerno vršiš dužnosti prezbiterata. Učinio te Bog slugom i svjedokom svoje božanske ljubavi i istine u svijetu i vjernim služiteljem pomirenja. Učinio te pravim pastirom koji dijeli vjernicima živi kruh i riječ života, te uzmognu što više rasti u jedinstvu Kristova tijela. I sve vas ovdje nazočne, i sve vas koji nas slušate preko radio valova, blagoslovio svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru.